Evo, dobro večer. Danas je 4.9.2017. godine, ponedjeljak, predvečer, veoma ugodno vrijeme. Prošle su one ljetne vrućine i sada nam je malo zahladnilo, tako da svi normalno dišemo. Počela je školska godina, djeca su se aktivirala, pa i vrijeme imi da se malo aktiviramo od godišnjih odmora, od puno jela, pića, zabava sve, znači imamo nekoliko radnih mjeseci. A e, pošto mi znamo u Skywayu da još ovih četiri mjeseca najviše trebamo i odraditi, mislim da je dobro vrijeme da i zapnemo. Moje ime je Balint, kao što vidite, onaj sa lijeve strane, a onaj sa desne strane je prvi čovjek kompanije, gospodin Anatolij Eduardović Junicki, koji je osmislio Skyway prije 39 godina, je počeo razmišljati o prometu, o gradnji, o ekologiji i malo iz hobija, kasnije to uzeo za ozbiljno, profesionalno, počeo je raditi skice, crteže i kasnije onda naravno i sve to počeo pretvarati u dijelo, da bi prije 16 godina napravio jedan testni poligon u okolici Moskve, nešto su unajmili zračne tunele u Sankt Petersburgu, pa su i tamo testirali, tako da već više od 15 godina se Skyway radi testira, znači nije kompanija koja je stasala, pa će možda nešto napraviti. Da bi 2014. godine kompanija odlučila kompletno dijelo, kompletan život Junitskog pretvoriti u pravi projekat. Tada su otvorili jedan, osnovali jedan holding, izdali su 60 milijardi dionica i podijelili u 15 faza ovaj projekat i mi smo sada u završnici devete faze. Znamo da će 19.9. ulazimo u desetu fazu, a vidjet ćemo, za sada još govore da bi trebali svi 15 faza odraditi do kraja godine, da li će spojiti nešto ili kako će to odraditi, to samo oni znaju. Namo je bitno da još uvijek možemo raditi. Što je SkyWay? Kratko ću vam reći prvo o tehnologiji, o proizvodu, o mogućnostima, a kasnije ćete vidjeti zašto je nama dobro biti ovdje i zašto, zbog čega mi trebamo biti dio ove cijeline. Prvenstveno zato što smatramo da bi ovaj projekat, ova kompanija, jednoga dana mogla zauzeti jedan čvrsti stav u svijetu u građevini u prometu a mi možemo biti dio toga vidjeli smo kako neke kompanije poput jednog običnog malog programa komunikacije na mobitelu a ima ih Deseta koje funkcioniraju od Vibera, Whatsappa i dalje, mogu ostvariti strahovito veliki rast na svjetskim burzama ako ste vlasnik dionica, pa i kompanije koje se bave prodajom kao što je eBay, Alibaba ili računalne, odnosno kompanije koje se bave kompjuterima i svim, svim, svim sličnim stvarima, internetom, od ebaya pa do microsofta pa ne znam sve facebooka linkedina i tako dalje znači ostvaruju neki jako značajan rezultat pogotovo onih koji su kupili njihove dionice pa zatim tu su i kriptovalute koje su danas vrlo aktualne počeš je od bitcoina pa svi ostali 850 koji su na burzi i možda još tri put toliko koji još nisu na burzi. Dakle, sve se nešto modernizira, vrti oko interneta, tako smo i mi povezani sa ovom kompanijom preko našega back office -a. i sva kupovina i prodaja dionica će tako isto ići. Međutim, da se vratimo na sami početak, da ne ulazim toliko u sredinu, čisto samo sam dao neke natuknice. Što je SkyWay? Znači jedna potpuno nova generacija transporta. Dakle, nije samo jedno novo vozilo, neki novi hibridni automobil, nije neki vlak električni, nego kompletno, kompletna infrastruktura koja će se graditi i koju će ljudi svakodnevno koristiti u svijetu. Prvo, tisuće ljudi, pa milijuni, a vjerujemo, kroz 5 do 10 godina i milijardi ljudi će moći koristiti ovu tehnologiju kako bude ona stasala. Mi znamo da je jedan željeznički promet koji je prethodnica ove nove ere prijevoza, već funkcionira oko 200 godina, ako pogledamo... Tehnologija je naravno napredovala, prvi oni vlakovi su išli možda 40-50 km na sat, a sad već idu i 300 i 400 km. Jel? A ovo je nešto još ekstra. Ako usporedimo klasični telefon, fiksni telefon, onaj prvi koji se upotrebljao 40 i 50 godina i današnji jedan smartfon, jako teško možete reći da ima puno sličnih stvari. Pa upravo željeznicu i Skyway možemo tako usporediti. Ono što, kojom tehnologijom se tu radi, i način izrade i, i svi ti projekti koji su osmišljeni, upravo jedna nova era generacije transporta. Kada da su vama ponudili neke kompanije na samom početku i da ste znali da će to tako funkcionirati, sigurno sam da bi uzeli nekoliko dionica. Evo, mi sada imamo mogućnost, znači, kupovinu dionica ove veličanstvene kompanije. Ali ne za dugo, jer od 60 milijardi dionica ostalo je manje od 11 milijardi i to vjerujemo da će se prodati čak možda do kraja godine, a ako ne, kompanija je rekla da bi ona zatvorila, za sad tako stoji, da li će se predomisliti to, ne znamo, znači radit će onako kako e, najbolje budu e, htjeli. <gles> Gospodin Junicki je jedna izuzetna osoba, više od 140 patenata, prvi čovjek Skyway grupacije, Mnogo toga možete pročitati o njemu. Izuzetno opširan, obrazovan, inovator, tako da ne hvalim toliko dalje. Tri zlatne kočije, nagrade, znači stvarno jedna, jedna izuzetna osoba i drago mi je da mogu surađivati sa takvom osobom i imao sam čast nekoliko rečenica sada u Minsku kad smo bili prvog gore. i upoznati ga i rukovace i nekoliko rečenica ovaj smo razmijenili naravno na ruskom jeziku ali razumjeli smo se. <clears throat> Zlatna kočija je e, u, ovom, u ove godine to je im je treća koju su dobili za najinovativniju tehnologiju godine samo to bi mogli završiti ovu prezentaciju i reći idemo kupiti dionice od jedne kompanije koja je uspjela u 80 zemalja dobiti prvu nagradu za najinovativniju tehnologiju. Ali idemo dalje. Ukupno su dobili tri dozvole koje su potrebne. Jedna je o solventnosti, odnosno ISO 9001, dakle certifikat o sigurnosti, taj certifikat je vrijedi za čitav svijet, tako da u čitavom svijetu mogu graditi. Druga dozvola je dozvola za gradnju treće i četvrte kategorije složenosti, što im je mi više nego dovoljna za naredni pet godina. I treća kategorija je dozvola za projektiranje i nadzor, koje naravno isto treba prilikom izgradnje. Još jednu dozvolu čekaju, trebali su je dobiti 15.8. Međutim, institucije kakve jesu, godišnji odmori, dobit će ju 15.9. i tada mogu krenuti u prvi ciljani projekt u izgradnju, a koje će biti od grada do rezidencija Dalai Lame u Tibetu, pokazat ću vam kasnije sliku, a kad krene prvi ciljani projekt u izgradnju, onda će naravno povući kao lavina sve ostale ciljane projekte i to vodi u jednu dobru i sigurnu budućnost. <gled> Zašto je Skyway potreban državama, zemljama? <gled> Rekao sam da sam puno pričao danas. Prvo zato što je u pola cijene se može izgraditi u odnosu na klasičnu željeznicu. U pola cijene je održavanje. Ova vozila neće trošiti fosilna goriva, znači benzin, plin, dizel gorivo je isključeno. Brzi je povrat uloženo. Ako neki investitor investirao jedan projekt, njegov prvi cilj je sigurno da ljudi budu zadovoljni, ali njegov pravi cilj je takav da on dobije nazad svoje uloženo i da ima neku dobit. Znači niko neće uložiti na, na ljepotu i na lijepe oči tako da već između 3, 5 a od 5 do 10 godina svaki projekt će imati povrat. Brzina je jako ključna danas. Danas ljudi putuju avionima, vlakovima, autobusima, i svi se žure, žele što prije stići. Ovo je 4 do 5 puta brže nego klasična željeznica, a na manjim udaljenostima do 1000-1500 km izuzetna velika konkurencija i zrakoplovstvu. <kuh> Jer po, ako, pogotovo ako se presjeda, onda tu avioni nemaju šanse, jer je ovdje brzina 500 km na sat, a znamo da avioni lete između 700, 750 do 900, ali na aerodromima i za presjedanje mora se uvijek čekati nekada i satima, i po 5-6 sati znamo čekati kad tako negdje putujemo. Možemo koristiti čitave godine, potpuno o vremenu, pustinjama, sibirskim hladnoćama, obilazi uvele mora, kanjone, rijeka, dakle svugdje. Na stupovima kojima će biti izgrađene trase će biti solarne i, i elektrane i vjetroelektrane i pokretat će se znači, električnim pogonom izuzetno su tihi, 66, 65 decibela i sigurniji prijevoz od, od bilo koje druge vrste trenutno na svijetu, a to su i dobili odobrenje što se tiče sigurnosti bez ikakvih problema. Zašto siguran? Zato što jedna trasa ide u jednom pravcu, a druga trasa u suprotnom pravcu, nema mimoilaženja, dakle ne mogu se nikako sudariti. Uh, visina je 3 do 5 metara izgradnje u gradovima, a van grada od 10 pa čak i do 35 metara ako je to potrebno. <clears throat> Imamo nekoliko kategorija, gradski teretni za velike brzine. U gradskom prometu možemo susresti unibuseve koje smo mi sada vidjeli i gledali kako se oni voze, jer u Minsku Ekotekno parku, su izgradili trasu za prikazivanje, znači jedan prezentacijski park, gdje smo mi bili na još 5000 ljudi, svi su svojim očima slikali, snimali, slušali, gledali, tako da smo sve to mogli uživo pratiti. Gradska vozila idu do 150 km na sat. Predviđeni su u razdaljeni do 200 km i od jedne do 168 osoba. Naj, eh, najbrže jedan za drugi mogu ići u dvije sekunde eh, u razmaku. Oni su potpuno automatizirani dok eh, automobilska industrija danas traži rješenje koje je još nemoguće izvesti za automobil robot, koji će sam voziti, ovdje je gospodin Junicki samo tako i nudi za grad. Dakle, nema potrebe za vozače, to isto naravno smanjuje cijenu prijevoza, koja je izuzetno bitna, jer vi za nekoliko dolara možete otići 500 km na sat, 500 km udaljenosti, tako da neće opterećivati kućni budžet. A, što se tiče unibike bajka znači to je e, vozilo za, ima za više namjena, može biti kao poslovno, može obiteljski, može teretni, e, možete vježbati u njemu, dakle sve ovisi kako će se raditi naručbe, ali e, uskoro ja vjerujem za 3 do 5 godina u našim europskim gradovima, pogotovo u užnjem centru grada, ćemo sve više i više viđati ova vozila, nešto poput Beća, Londona, Pariza, Budimpešte, slovački gradovi su već počeli sa pripremama, tako da uskoro ćemo to vidjeti. Ja sam siguran da smo mi sretni da sada dobivamo ovu informaciju, nego za 3 ili 4 godine kada cijena... Dionica bude možda 15, 20, 50 dolara na burzi, a nismo znali u početku. Evo sada znamo da će to biti. Teretni program 16 izvedenica, isto kao i Unibike, Isto 16 različitih, za prijevoz svih vrsta materijala. <clears throat> brzina do 150 km rješava jako jeftino od proizvodnje u halu gdje se može napuniti do krajnjih potrošača, brodova, znači sve je moguće. A najatraktivnije je naravno Unispeed koji je kapacitet do 500 osoba, brzine 500 km na sat, neograničene razdaljine od Vladivostoka do Barcelone, znači 10.000 km i to će isto biti, eto ovi će imati vozača naravno, jel? Idemo dalje. Što se tiče tehnologije vrlo kratko, ovo su kotači u živo 1 na 1 koji su i elektromotori i kočnice, tako da to je isto izum koji je u Berlinu na Sajmu, prošle godine, kada sam bio tamo u devetom mjesecu, na inotran sajmu, bilo svjetsko čudo, tako su oni to govorili, i puno skeptika je bilo, rekli su to možda neće moći funkcionirati, danas već možemo reći da već od 11. mjeseca prošle godine itekako funkcionira. Šine su isto specijalne rađene, znači čelična glava, unutri betonska smjesa sa gumom, i 260 čeličnih sajli koji osiguravaju dugi vijek trajanja između 50 i 100 godina. Nećemo toliko o tehnologiji, postoje znanstveni radovi, svakome su dostupni u back office -u, moji dokumenti, imate na ruskom sve, a dosta toga i na engleskom, a ima nešto i prevedeno na našim jezicima. Ovako izgleda recimo jedna konstrukcija u živo u ekoparku. Dakle neki 7-8 metara visine, a dubina je u gradovima do 9 metara, znači se buše rupe tako da imaju dovoljnu čvrstinu. Ovo je također u ekoparku. Tu možemo vidjeti gore na vrhu vjetroelektranu i dvije solarne elektrane koje će osiguravati svu potrebnu električnu energiju. Čak što više oko 70% bi trebalo biti viška struje koje mogu iskoristiti za potrebe lokalnog stanovništva ili za proizvodnju humusa ili nešto drugo. Jedno okretište. Evo, ovdje su još bili radovi kada se slikalo, sada je to već završeno i u, mogu reći u voznom stanju. Ima jedan video baš koji pokazuje kako ide. Što se tiče teretnog programa, možemo vidjeti da postoje više inačica tako da za europalete za rasoti teret za sve ostalo direktno iz tvornice do ne znam luke napuniti brodove ali isto tako mogu povezati države i najjeftiniji mogući transport roba ovako izgleda jedna stanica gdje ljudi mogu ući znači ovo je baš povezivanje gradskog prometa sa juni i povezivanje između gradova tako da će to biti isto znači, normalno sve isplanirano tamo gdje bude bilo potrebno da se izgradi ovo je inačica gdje možete vidjeti dolje gradski prijevoz a gore znači ovaj van grada i teretni, znači kombinacije su moguće svakojake. Ovaj mali gore je za 42 mjesta, on ide isto 500 na sat, dakle tamo gdje nema toliko prometa, treba više puta dnevno, ne znam, evo Zagreb Split na primjer, ili Zagreb Beograd, to je kao i avioni, ovi što idu Zagreb Beograd, oni imaju neki 40 i nešto, a ne znam jednom dnevno, a ovo može ići 5-6 puta i to tih 400 km bez problema u jednom satu, pa i avion vozi 45 minuta i duže, znači bez problema to može prevaliti, ili recimo Zagreb-Ljubljana za 10-15 minuta, pogotovo ako Hrvatska uđe u Schengen, onda neće morati ni statni na granici, <clears throat> znači za 10-15 minuta, ako želite raditi, Zagrebu, živite u ljubljani ili obrnuto, to neće biti njih problem. A, ovaj dolje unibus je specijaliziran za invalidska kolica, ima mjesta i ukupno 48 ovaj mjesta. I juni bike, prvi, e, prvi snimak u ranu zoru u 11. mjesecu u Eko Parku. Evo mi smo, ja sam već i u Berlinu sjedio i sad sa Kristijanom u Minsku u tom unibike bajku i naravno bili smo u ovom Juni busu isto. Jel? Ja. <tavio> Ova vas slika dočarava jednu budućnost koja je sada već postaje sadašnjošt. Jer Abu Dhabi, na primjer Indija, su naručili već takve projekte i e, vidite kako ostaje zelenilo čisto, emisija zagađenosti 0%, dakle, ništa ne zagađuje i neće udariti divlju životinju, ni, ni jelena, ni medvjeda, ni kravu ako se nađe na putu, jer oni idu na visini od 15-20 metara, tako da je to stvarno nešto super Evo to je taj eko gdje smo bili 65 km južno od Minska. Na 35 hektara je izgrađen, rekli su nikada neće biti završen, uvijek će se graditi i dograđivati. Tu su ovi voćnjaci, dakle, svi oni koji su kupili pakete gdje dobijate drvo voćke ili grm borovnice vaše ime će biti trajno zapisano ovdje i u muzeju isto tako do 26.4. koji je kupio paket na plafonu muzeja. Danas smo objavili u Facebook grupi. Možete naći vaše ime. Još 16 km u produžetku i još 22 gdje će se graditi i krivina. 40 km je i dovoljno da se istestira brzine do 500 km na sat. Već na godinu u ovo vrijeme mislim da će prve vožnje ići u ekoparku. Sljedeće godine u sedmom mjesecu će biti drugi ekofest, sve vas pozivam, već sada si planirajte. Bjelorusija je divna zemlja, bilo nam je super, 5 dana vam ne treba viza, mi smo bili 4 dana, stvarno je bilo fantastično, jedan dojam, i isplati se otići tamo, potrošiti 300-400 eura i posjetiti ovaj park i Bjelorusiju. Jedan od velikih investitora, često me pitaju ko su veliki investitori, pa evo ovaj čovjek je prvi investitor, ja mu ne znam ime, ali znam da je milijoni i pol dolara investirao prije 16 godina, i evo ga, tu je sa nama, tako da je on važan, važna karika u SkyWay-u, gospodin Junicki i ljevo je Sergej Sibirjakov. Sergej će sada doći u Beograd 20. i 21. tako da ćemo ga moći sresti tamo. Evo ovo je dionica za teretni program koji je bio u početku, takav u sedmom mjesecu, sad sam vidio po zadnjim slikama da su već dosta toga nadogradili i stvarno se tamo radi. Zatim, teretni program, evo Unibus uživo, ovako izgleda unutri, znači dva sjedeća i 12 stajaćih mjesta. Zatim Unibike, Unibike će biti izuzetno popularan on će zamijeniti taksi zamijenit će osobna vozila ljudi će moći od svoje kuće putovati na posao ili otići sa djecom negdje u prirodu sa vozeći se sa juni bajkom neće morati razmišljati o vožnji moći će razgovarati moći će čačkati po mobitelu ili po kompjuteru nešto odraditi i zna se da će ga dovesti tih 10-15 minuta u drugi kraj velikog grada. I ne mora razmišljati o sudaru ili o nekim problemima. Od sada ću na telefonu samo slušati, neću pričati. Evo ovako izgleda Unibike, za dvije osobe, imate pedale, ako želite možete okretati, raditi vježbe, dakle ima, ima više kombinacija. Evo, dakle, pored rijeka, parkovima prirode, rezervatima, svugdje se može raditi. Sad se pripremaju u Indiji novi ciljani projekti, a upravo ova ilustracija vam može dočarati, dakle, luke, koje mogu ići čak, evo danas sam pročito i do 10 km, ako dubina mora nije preduboka, tako da stvarno imaju rješenje, a luke sa lukama imaju svi, svi problema, jer se jako dugo čeka na utovar i istovar, baš radi toga što je puno veća potreba, a kapacitet luka je nedovoljan. Ako tih pet projekata potpišu samo za izgradnju u indijskim lukava, rekao je Viktor Baburin, drugi čovjek kompanije, da je jedan takav projekt dovoljan da Skyway živi 3-4 godine, pa neka potpišu svih pet i mi živimo svi puno bolje. Skyway se može izgraditi na svim javnim površinama, bez ikakvih velikih građevinskih radova, a tu možete vidjeti znači na ovoj slici. Imamo i sljedeći projekt, to su takozvani linearni gradovi, povezivanje otoka, izgradnja novih ekogradova. Ova slika je iz projekta Abu Dhabi koji su potpisali ciljani projekt, to bio četvrti ciljani projekt u drugom mjesecu ove godine i milijardu i pol dolara vrijedan. već su pola milijarde uplatili na Skyway račun, tako da se sada rade dozvole i projektiraju ovakvi linearni gradovi, prijevoz, brza pruga između Dubaja i Abu Dhabija, trebalo bi da sputnik to prijeđe za 12 minuta. Dakle, ako želite živjeti u stanu, uzmete si stan ovdje, ako želite u kući imate pored. Ovo su ogromni, ogromni projekti. Samo Indija planira 109 takih pametnih gradova. Oni su napravili veliki saja, pozvali su sve kompanije koje mogu ponuditi ovo na tržištu. Neka Skyway napravi 10 takih gradova. Mislim da će, što se tiče cijene dionica, lagano porasti na svjetskoj burzi. Evo, Inotrans od 20. do 23.9. sljedeće godine ponovo idu, sam Inotrans im je poslao obavezno da dođu i iduće godine, svake druge godine se održava, oko 120 izlagača iz čitavog svijeta, to je najveći sajam željeznice na svijetu. Sajem u Minsku, dva tjedna kasnije predstavili su se domaćoj publici. Dakle, u šestoj fazi je bio plan da se počnu prikazivati svjetskoj javnosti, a u petnaestoj fazi da počnu potpisivati ciljane ugovore. Evo, vratio sam se. Jel me čujete? Jel me sada čujete? Evo, jedno deset puta me zaredom izbacio internet. Ne znam zbog čega, inače moja obitelj kad je webinar, onda skidaju se sa Wi-Fi-a, svi mobiteli, telefoni, sve. Ali nešto je bilo ok. Evo, bili smo opet u Minsku, dakle, nakon dva tjedna su se predstavili u Minsku na domaćem terenu i u toj šestoj fazi su oni odlučili da budu, samo bilo da vidim ja snima, snima, dobro. Dakle, odlučili su da se predstave javnosti, a cilj je bio u 15. fazi da počnu potpisivati ciljene u gore. Međutim, već u Berlinu su došli, došle neke delegacije, i e, zatražile su da se pogotovo Indija i e, Emirati, oni, oni su bili najzainteresirani, i Turci isto. Jo? Tako da su već e, nekoliko mjeseci posle toga, više navrata u Minsku, i Viktor Baburin je puno putovao po svijetu i sada je stalno na putu, a, uspjeli su potpisati te ciljane projekte. Jo? Nakon toga u Džakarti, u Indoneziji i ono što još nemamo ovdje upisano, od jučer su u Kazahstanu, to smo stavili u Facebook grupu. Isto jedna jako, jedan jako veliki sajam gdje se Skyway predstavlja i tamo na tamošnjoj televiziji, jer ima puno materijala, ako malo pratite možete vidjeti. Australija je već od 2012. godine, u suradnji sa Junijskim razvili su jedan projekt, odnosno imaju dva projekta. Prvi je 40.000 km Skyway dionice, vrijednost 50 milijardi australijskih dolara. Mi vjerujemo da će Indija biti puno veća od toga, jer Indijci iduće godine planiraju oko 300 ciljanih projekata pokrenuti vrijednosti od 10 milijuna dolara pa na više tako da ima puno. Australci su bili već u Minsku za sigurnost. Sada je već isto 9001 pokrenut. Pa onda ciljani projekti u Indiji ovo sa nestrpljenjem očekujemo isto ove godine trebaju krenuti 926 milijuna dolara tri ciljana projekta, tri godine bi trebalo biti gotovo i pokrenute vožnje. Ovo je potpisivanje u Indiji, prvih, prva tri ciljena projekta. Ministar prometa Indije je bio u Minsku sa predstavnicima Skyway-a. Rekli smo mi rati Abu Dhabi, znači prvi ciljani projekt, milijardu i pol dolara, potpisan, trećina novca uplaćena na Skyway račun pokrenuti su projekti i u Africi, u Nigeriji, u Republika Togo. Turska je potpisala ciljani projekt vrijedan 5,3 km i vrijedan 10 milijuna dolara. Grad Mogilev to je prvi projekt koji nisu financirali privatni investitori nego grad. Imamo video vidjeli smo ga već nekoliko puta. I evo naš prvi ciljani projekt koji će krenuti za nekih desetak dana. Znači čekali su taj zadnji certifikat i u rezidenciji Dalai Lame koga posjeti milioni pol ljudi. To je vjerojatno zato su i požurili da se tu prvo radi zbog velike, velike reklame. Evo, to će biti u Tibetu, znači od grada do njegove rezidencije nekih 15 km. Tu će biti prva pruga 8, a u drugoj fazi 6 km. Najteži teren, znači visoke planine i to će biti velika veliki izazov za konstruktore i za projektante, ali evo, vidit ćemo za desetak dana, ja ću ja jedva čekam da vidim prve videomaterijale u izgradnji. U Indiji dosta ljudi putuje, željeznica nije modernizirana iz 20. godina prošloga stoljeća, još što su ostavili englezi njima, oni se s tim služe, tako da, a i populacija je narasla. Indija je veća od naše regije, ima više ljudi, preko milijardu i 300 miliona ljudi živi tamo i oni isto vole putovati, a i moraju. Jel? Evo ovo što smo rekli u Indiji kada je bio sada sajam u 6. i 7. mjesec, sajam za pametne gradove, Smart City, dobio je unicki jednu diplomu za predavanje, Indija ima velike potrebe, rekli smo 109 pametnih gradova i 4,5 milijuna kilometara ceste žele izgraditi puteva. Ja se nadam da će Skyway imati tu jednu jako, jako veliki udio i to će biti super. Imamo i dionicu Los Angeles Las Vegas koja nije još potpisan ciljani projekt, ali se planira potpisati, to će vrijediti više više tisuća milijardi dolara jer će tu ići pruga, brza pruga i pored će se graditi e, pametni gradovi, znači e, sa kompletnim zelenilom. Evo, ovo su potrebe, Rusija, Europska unija, Australija, Emirati, Vijetnam, Bolivija. Dakle ima interesa i sve više i Europski gradovi i europske države, poput Slovačke, Češke, Poljske, Turske, Mađarske. I vidjet ćemo sada Njemačka i Ova Austrija isto pregovaraju. Bjelorusija, dobro, oni su već van Europske unije, ali evo to su znači tu nama najbliži ciljani projekt, a možda i kod nas bude u našim gradovima isto. A... Skyway djeluje kao matična kompanija, kao holding, a Skyway Capital, Djeluje kao brokerska kuća koja skuplja male investitore i mi sudjelujemo sa 15% ukupnog kapitala. U Skyway-u 36% sudjeluju veliki investitori, a ostale znači kompanija. Ovaj naš novac od 60 milijardi dionica koliko je dostupno za prodaju se troši na izgradnju ekoparkova, na troškove za sajmove, putovanja i plaće ovih djelatnika. Sada imaju oko 300 radnika, do kraja godine bi trebala brojka se povećati na 600 kvalificiranih inženjera projektanata, jer svi projekti će se raditi isključivo u Minsku. Jedna tvornica je pokrenuta ovaj, isto malo južno od Minska. I evo, na Google Maps možete i vidjeti. To je malo serijska tvornica koja je već 42 vozila su skoro završena, sada se testiraju i oni će se voziti u Indiju, znači u, kod rezidencije Dalai lame i tamo će biti 42 unibusa sa 40. 42 mjesta, odnosno 14 mjesta, pardon. Da bi neko postao dioničar ove kompanije, treba se registrirati na Skyway Capital stranici. Znači, ako nekoga želite uključiti, idete na Referral Links, uzmete bilo koji od ovih linkova, možete drugi, treći, najčešće uzimamo, ali sve je, svaki vodi na isto mjesto. Prvo će vas tražiti da upišete email adresu, da izaberete da li ste fizička ili pravna osoba i onda se otvori ova stranica gdje piše pozivatelj, znači ime i prezime pozivatelja, broj mobitela, molim vas da uvijek upišete točan broj, ako je 3859, nemojte onu nulu pisati, to onda moramo pisati u support da se to ispravlja, to su najčešće greške e adresu, prekontrolirajte da bude prava, jer ako nije prava, ne možete završiti registraciju. Ime, prezime i kreirajte se jedan password koji možete zapisati negdje ili zapamtiti. Neka bude jači, ne mora biti ono vaše ime ili ime grada gdje živite, jer opet nije dobro da neko zna vašu lozinku. Nakon toga kad ste se registrirali, možete se uvijek logirati na stranicu sa vašom email adresom i vašom lozinkom i tu možete dobiti sve potrebne informacije. Tu su vam ugovori na engleskom i ruskom jeziku, tu su vam paketi proizvoda, tu su vam certifikati, možete dokumentaciju skiniti, dakle ne morate nužno odmah investirati, pročitajte malo, interesirajte se i razgovarajte sa osobom koja vas je pozvala, pročitajte informacije na Facebook grupi, mailom što ste dobili i onda se možete odlučiti. Evo, ovo su paketi. Zašto uzimamo pakete? Pa evo vidite, mi sada dobivamo pod diskontnim cijenama od 110%. Kad su prije tri godine počeli, onda je bio veći diskon, a kad se bude završili, svih 15 faza diskon će biti 1 naprema 20. Znači za 1 dolar ćete dobiti 20 dionica, a sad dobivate između 100 i 225 dionica. Sve ovisi koji paket ste si odabrali. Ova su dva paketa koja su akcijska i dobiva se, osim dionica, još jedan grm borovnice ili na donjem paketu jedno drvo vočke. Dakle, ako želite uzeti ovaj paket, 2 put po 300 dolara, dobit ćete 87.000 dionica, a ovaj donji, 2 put po 500 dolara, imate 125.000 dionica. Ako želite više dionice za 1000 dolara, ima, ima isto i jedan bolji paket. Dakle, jedno drvo zasađeno u vaše ime sa vašem, vašim ovaj, tim drvetom, gdje je natpis pločom sa vašim imenom. Imamo pakete od 5000 dolara, 825 tisuća dionica, oni svi dobiju isto jedno drvo. Firma je ekološki osvještena, pa zbog toga se i sadje ta drveća. 10.000 dolara, 1800, o milijun tisuća, dionica, 25.000 dolara 4.750.000 i 50.000 dolara, vidite ovdje je diskon 200, imate 10 milijuna dionica. Ovo su jednokratni paketi. Zatim imamo InnoTrans paket, 1.000 dolara prvi puta, dobijete 115.000 dionica, ako drugi put kupite u roku 30 dana, dobijete 150 tisuća, a treći puta dobijete 200 tisuća dionica. Ili četvrti, peti, šesti put uvijek dobijate 200 tisuća. Znači ovaj paket je isplativ ako ćete uzeti minimum 3 komada. Mnogi imaju djecu, unuke i žele njima kupiti dionice. Naravno oni ne mogu biti registrirani u firmi, ali mogu biti u vašem back office -u znači vi možete registrirati pod sebe i kupiti im jedan od ta dva paketa. Znači od mali bebe do 18 godina 65 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 84.350 dionica možete maksimum dobiti. A ovo ovaj je od 150 dolara mjesečno, isto 9 mjeseci, 210.250 dionica. Prvo se moraju djeca verificirati, kad im se odobri verifikacije onda možete kupiti ili naručiti paket. Ako ćete mjesečno odvajati 500 dolara, 10 mjeseci dobit ćete 800.000 dionica, 1000 dolara mjesečno 10 mjeseci 1700.000, 2500 dolara mjesečno 4.5 milijuna dionica i 5000 dolara mjesečno 9,5 milijuna dionica. Zatim imamo male pakete od 25 dolara mjesečno, to je 25.000 dionica, s time da ova vrsta paketa zahtjeva da se prve dvije rate uplate odjedno, znači 50 dolara i onda još 8 mjeseci po 25, tako da dobijete i ovih dodatnih bonusa od 3750, pa ćete dobiti 25000. Vidite ovdje piše diskont 85, ali u stvarnosti to je diskont 100. Znači cijena dionica u ovom slučaju, u ovom paketu vam je 1 cent. Cijena dionica sa danom izlaska na burzu će biti 1 dolar. Senior paket 50 dolara mjesečno, 42.000 dionica. Zatim steady paket 100 dolara mjesečno, 135.000 dionica. Ovaj paket košta 1000 dolara, pa sam rekao ako neko želi više dionica, a nije mu drvo važno, onda može uzeti taj steady paket. Zatim business plus paket 200 dolara mjesečno, 270.000 dionica. Imamo ovdje start običan, znači ovdje ne morate dvostruki iznos, ovdje imate 10 mjeseci po 25 dolara, ali dobijete 21.250 dionica. Da bi dobili dodatnih 3.750, trebate dvije osobe učlaniti i oni trebaju kupiti jedan od ovih paketa. Senior paket je 50 dolara mjesečno, isti su kvalifikacije, znači 8 mjeseci, ukupno košta 400 dolara, i e, trebate dvije osobe ako želite ovaj dodatni bonus. Pa Si možete birati, hoćete uplatiti prve dvije rate ili ćete naći dva prijatelja, brata sestru kojima ćete pokazati Skyway i učlaniti ih u sistem. business start 2 put 300 dolara 87.000 dionica. Stedi 100 dolara mjesečno, 135 i biznis 200 dolara 270.000. Znači ovo su svi za jedno uključe, dva, dva uključenja. Ove pakete mogu kupiti oni koji su zaradili bonus, znači prilikom preporuke, malo je veći e, diskont, 250 dolara, 27.500, ili 400 dolara, 46.800, 1000 dolara i 150.000 dionice, a 1800, 279.000 dionica. Ako želite još kupiti na malo ili dokupiti, ovdje možete, više price dolarima, znači 15 dolara paket, 30, 60, 130, tako, najveći paket je 150.000 dolara. E, ovo su dionice, znači za 15 dolara dobijete 375, za 60 dolara 2400 dionica, a ovo je već određena cijena s danom izlaska na burzu i to vam piše i u certifikatu, jel'o? svaki onaj koji otplati jedan paket ili kupi pojedinačno za 5 minuta kako je verificirao račun pojavit će mu se certifikat od Skyway Capitala gdje može imati, znači može isprintati ili snimiti sebi u PDF-u. Svakog petog u mjesecu se novac transferira u holding, i tada će vam se prekrižiti ovaj certifikat i novac će vam biti u holdingu i moći ćete zatražiti novi certifikat od Eurasian Real Skyway System holdinga. Taj certifikat trebate platiti ako ga želite imati i u PDF-u i naručiti. Za 10 dolara oni vam ga izrade i pošalju na vašu adresu. Ako ne želite, ne morate imati taj certifikat, dionice ćete svakako imati, tako da ćete na burzi raspolagati sa njima. Osim toga dobit ćete jedan izvadak iz registra, znači BVI kompanija, matična kompanija, koja potvrđuje da vi imate znači, toliko dionica. Na www.isim.org uvijek možemo provjeriti Skyway, da li postoji, da li je stvarno prijavljeno na burzu. Ima i video o tome snimljeno, tako da si možete ovaj, to provjeriti i vidjeti. Evo, malo za razmišljanje. Da smo prije 7 godina kupili bitcoina za 10.000 dolara, danas bi bili bogati, bogati milijunaši, 425 milijuna. Da smo samo za 100 dolara kupili, a to smo svi mogli. Danas bi imali 4,2 milijuna. Ja mislim da se čuje sada. Kod mene pokazuje da je sve u redu. A, da ste Apple dionice kupili prije 27 godina za 100 dolara. Danas bi imali pola milijuna dolara. A, e da smo kupili 2020. Skyway dionicu i uložili 15, 15, odnosno 10 mjeseci po 100 dolara, u 2020. godini bi imali 135 dionica, i ako je samo 15 dolara cijena na burzi, to je preko 2 milijuna dolara. Ako ne prodamo dionice, dobivat ćemo dividendu, neka bude 1%, priča se da će biti i 2, i 3, i možda i 4%, ali ovo je jednokratno 20.000 dolara na taj paket, neki 1600 dolara mjesečno, mislim da je svakome zadovoljavajuće za dividendu. Nismo kupili Bitcoin, Alibabu, Facebook, evo dionice su narasle, Apple, ali imamo šanse još uvijek kupiti Skyway dionice negdje do nove godine, jer onda ide se na unutarnju burzu, gdje će cijena biti možda već 10, 20, 30 centi. Ako neko bude želio, moći će prodati dionice. Ako ne, sad će dan izlaska na burzu, već sljedeće godine bi trebalo kompanija izaći na burzu, još nemamo datum, ali je sve spremljeno. Znači, sa danom izlaska će biti 1 dolar, koliko će kasnije biti cijena, ovisi o ciljanim projektima. Što ih više bude, to će cijena i vrijednost kompanije rasti. To je logički. Jel? Evo, još o marketingu. Ja ću samo kratko. Postoje šest poslovnih nivoa. Jedan investitor ne mora nikoga učlaniti, može kupiti sebi paket dionica iste beneficije ima, isto kao i onaj koji će učlaniti, ali taj koji bude učlanio, taj će dobiti jednu dodatnu proviziju, motivaciju, sa kojom može, ako želi otplatiti svoje dionice, kupiti još više paketa, a može postati bonus na svoju banku ili na svoju karticu. Već kad ste se učlanuli, postajete klijent, potpišete ugovor za marketing, digitalno se potpisuje, postajete partner i partner već ima 15% na prvu liniju, 4 na drugu, 2 i 1 na četvrtu liniju. Dakle, vrlo jednostavno, provizija se isplaćuje odmah u trenu, vi u roku 2 do 5 minuta imate proviziju na svom računu koja je odmah upotrebljiva. Konzultant je osoba koja je učlan dvije osobe sa 100 dolara i sam investira 100 dolara i već dobiva do pete dubine. Lider, sama riječ kaže, već ima jednu grupicu, tri osobe je učlanio sa, 100, sa 200 dolara, sam uplatio 200 i ukupna investicija prve linije i vlastite iznosi 2000 dolara. On dobiva 15%, 7, 5, 3, 2, 1% do šeste dubine, i lider dobija još ekstra 15%, od zarađenog bonusa. Znači, ako ovaj mjesec zaradio 1000 dolara, dobit će još 150 na share account koji može iskoristiti za kupnju dionica. Znači, taj novac ide samo za dionice. Master, evo, imamo sve više i više mastera. Master ima tri lidera direktna i on dobio već do 9. razine bonus i plus 30% na share račun. Marketing plan je toliko jednostavan, tako da ga ne moramo posebno objašnjavati, ali evo čisto samo ćemo lagano proći. Ekspert, 5000 dolara vlastite investicije, 3 mastera i 10.000 dolara ukupne investicije prva linija i on već dobiva do 20. dubine proviziju, 40% na share račun Evo, danas sam dobio informaciju da ima negdje između 40 i 45 eksperta u svijetu. Top ekspert Top ekspert ima 3 eksperta, 11 ih je trenutno u svijetu. Vlastite investicije 10.000 dolara i ukupno 30.000 prva linija i vlastita. Top ekspert dobiva bonus do 24. dubine i e, dobiva 50% na share račun. Imamo još jedan specijalan bonus za aktivaciju. Znači od prvog mjeseca, od prvog u mjesecu do 31. Ako imate pet prodanih paketa u prvoj liniji, dobijate osim 15% još jedan, znači 16%. Za 10 imate 17%, i za 20 prodanih paketa imate 18% znači na sve prve linije. Čak retroaktivno unatrag vam se isplati na onog prvoga za kojega ste dobili 15% na početku mjeseca. Tako da je firma stvarno fair, korektna i isplaćuje znači sve kako treba. Skyway Capital je registriran u Engleskoj, dakle, nije na britanskim devičanskim otocima, tamo je registrirana BV kompanija, ali to ću sve te kompanije gdje su registrirane uskoro objaviti, tako da znate sve točno koje, je, gdje, šta, zašto. Sve ima svoje razloge i tako da, da nam bude to isto ovaj, sve, da budemo informirani. Evo, što reći kao zaključak? Ja sam prošle godine kupio jedan mali paket, malo sam se interesirao, proučavao na internetu, razgovarao sa uspješnim ljudima, otišao na InnoTransaja, vidio sam da je to stvarni projekat, rekao sam svojim prijateljima, oni su rekli dalje, proširilo se i sada već radimo u našoj regiji, mogu reći da smo dosta uspješni. Uskoro ću se vidjeti sa mnogima vama. Sutra smo u Ljubljani, srijedu smo u Zagrebu, četvrtak Osijek, petak Beograd i subota Novi Sad. Tako da javite se, vidit ćemo se i porazgovarati o ovom veličanstvenom projektu. Do 19. imamo ovaj diskon, nakon 19. prelazimo u 10. fazu, između 25 i 40% će se manje dionica dobiti za isti novac a vi koji ste kupili pakete ili otplaćujete vaša vrijednost će za toliko posto narasti vjerujem da je to jedna stvarno dobra stvar kompanija je ozbiljna i vjerujem da će izgraditi jedan jako jako veliki posao i da će dionice na burzi jako lijepo rasti a mi ako ih ne prodamo prerano bit ćemo izuzetno zadovoljni, ali evo, vrijeme će nam pokazati sve kako je i želim vam svima puno uspjeha i da imate što više dionica i što veću dividendu. Hvala vam lijepo što ste poslušali ovaj webinar, svaki ponedjeljak u 20 sati možemo čuti i sljedeći. Laku noć vam želim.